U crkvi Svete Lucije u Kostreni održan je koncert Stabat Mater. U izbedi Ivanice Vunić, alta i Vanje Zeljčić soprana, a sve uz pratnju Igora Vlajnića na orguljama. Stala plaćuć tužna mati, jedan je od najsnažnijih i najpoznatijih sačuvanih srednjovjekovnih napjeva usmjerenih na bol Isusove majke, a pjeva se uz pobožnost križnog puta u korizmi. Tema ovog katoličkog himna su Marijine žalosti za vrijeme Isusove muke, odnosno raspeća, a vjeruje se da je nastao u 13. stoljeću.